Pobjeda Hrvatske nad Japanom i plasman među 8 najboljih svjetskih ekipa, nov je uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije vrijedan divljenja. Cijeli svijet divi se Hrvatskoj koja nema ni 4 milijuna stanovnika, a ostvaruje velike rezultate. Pobjeda se slavila diljem Bosne i Hercegovine u mjestima gdje žive Hrvati. Slavila se u Hrvatskoj, a naravno i Kataru nije nedostajalo naših navijača. Iako Hrvatska nije nadigrala protivnika, pobjeda na 11-terce ispala je još slađa. Vidjeli smo svi da je bila teška utakmica, pogotovo što je Japan imao jedan motiv više, nikad u svojoj povijesti nisu igrali četvrtfinale nekog od velikih natjecanja i naravno da im je to davalo dodatnu snagu da naprave dobar rezultat. S druge strane, Hrvatska nije odigrala onako kako znaju i kako smo navikli da ih gledamo, ali eto, rezultat je najbitniji, dojam se uskoro i jako brzo zaboravi, rezultat je ono što ostaje najviše u sjećanju. Upravo zbog toga izbornik Dalić već se okrenuo u Brazilu i pripremi utakmice. Svjestan je protiv kakve momčad igramo, ali i činjenice kako je Hrvatska postala nogometna velesila. Brazil je favorit, da se tu ne lažemo, ne varamo. Imaju zaista samopouzdanje, sjajnu atmosferu, dobar ambijent u reprezentaciji što se vidi. I vrhunske igrače, vratio se Neymar, tako da je to sjajna reprezentacija, ali ja vjerujem da mi možemo se njima suprotstaviti i moramo biti pametni, odabrati najbolju taktiku, najbolji način kako i što. Ići u nekako veliko nadigravanje s Brazilom nije baš pametno, dati im puno prostora isto nije pametno, ali evo, razgovarat ćemo sa našim igračima koji igraju s tim igračima iz Brazila, napravit ćemo scouting. Nije utakmica 50-50, ali nije ni da smo mi outsideri. Mi ćemo se potruditi da budemo dobri. I predsjednik Milanović ponosan je na Vatrene. Istaknuo je kako smo mi preuzeli pobjednički mentalitet od Njemaca i da možemo daleko dogurati. Hrvatska sad mala, ni 4 milijuna stanovnika, je u situaciji da kad igra tak-tak, to jučer je bilo tako-tako, dobila je. To se vidjelo na prestravljenim licima ovoga Bushido samuraja iz Japana koji su naprosto pukli od straha. Ljudi su pukli od straha, dakle to je bila psihička borba na kraju. Naši igrači, hrvatski igrači su prišli, ovo Bushido je kompliment, ali ne pomaže. Dakle, prišli su toj priči puno relaksiranije, mirnije i zaslužili su pobjedu. Brazil-Hrvatska u petak 9. listopada od 16 sati po našem vremenu. Uz ovakvu podršku Kataru, Hrvatskoj, ali cijeloj Bosni i Hercegovini, vjerujemo kako Hrvatska može svladati favorita i otići do samog kraja, baš kao u Rusiji prije 4 godine.